Datira iz davne 1870. godine. Jedna je od četiri crkve Brvnare na Prijedorskoj regiji. Nalazi se u selu Marićka i ove godine proslavlja svojih 150 godina postojanja. Ovaj hram posvećen je svetom proroku Iliji, a svjedok je brojnih značajnih životnih, ali i istorijskih događaja. Jubilej je nešto opet posebno, to je nešto što mnoge generacije neće doživjeti starost ili ljepotu nečega što je bitno u nekom mjestu ili u nekom gradu. Evo, hvala Bogu, ovdje u ovom našem gradu Prijedoru i ovom našom okolnom selu Marićka baš upravo postoji hram drveni koji gravitira iz 1870. godine. Došlo je vrijeme da to obavimo ove godine. Ako Bog da, na dan Svetoga Ilije, to jeste ponedjeljak, 2. august, tu ćemo se sabrati kao i do sada što smo se sabirali, prvenstveno na zajedničku službu. Imamo jedno lijepo dešavanje, doći nam naš preosvećeni vladika Jefrem, imamo goste iz raznih krajeva i još nešto posebno, naša knjiga koja će biti izdana od strane naše crkve, a to je jubilarna knjiga koja će opisivati sve u Marićkoj krivaji, o crkvama, o ljudima, o prezimenima koje su tu živjeli, znači jedna biografija naše stare crkve i našega sela. Najveći broj vjernika ovdje se okuplja na Ilindan. To je tradicija koja se ne prekida. Jer mnogi zaista dođu samo da bi se sreli sa svojim drugom, prijateljem, saborcom, borcom, da bi se vidjeli sa nekim svojim prijateljom, a onda na kraju krajeva da se malo ljudi opuste uz muziku, uz sve ostalo što ide. Obzirom kako je već selo staro i kako već na neki način izumire, drži se lijepo ovdje i do običaja i do tih bogoslužbenih stvari. Dolaze ljudi na službe, na krštenja, na vjenčanja, kad ih ima. U Republici Srpskoj u posljednje tri decenije podignuti su mnogi hramovi, ali se među svetinjama po svojoj ljepoti izdvaja crkva Brvnara u Marićkoj.